Dragi učenici, dobrodošli u video lekciju iz etike. Moje ime je Željka Winkler i danas ću biti vaša nastavnica etike. Naša današnja tema je osobni i kolektivni identitet. I za početak par uputa za rad. Danas će vam trebati bilježnica i olovka, pristup internetu, mobitel, tablet ili računalo, kao i aplikacija za čitanje QR kodova. Ovaj video zaustavite svaki puta kad rješavate zadatke, a zadatke koje ste riješili pošaljite svojem nastavniku na način na koji ste već to dogovorili. Kad kažemo da će nam današnja tema biti identitet, svima je otprilike jasno o čemu ćemo govoriti, mada ćete možda teže definirati što je to identitet. Obično učenici kažu da je njihov identitet ono tko su oni. Sada vas molim da zaustavite video, te na sljedećoj poveznici, odnosno putem QR koda, pročitajte tekst iz dijela Alica u zemlji čudesa, te odgovorite na sljedeća pitanja. Period adolescencije je period formiranja identiteta. Upravo u ovom razdoblju se najčešće pitate tko sam ja, kome pripadam, što želim raditi, koga želim voljeti. Međutim, dogodi se da o nekim stvarima baš i ne promišljate dovoljno. Naprimjer, kad svoje učenike znam pitati koje su njihove prednosti u odnosu na druge, u čemu su baš dobri, često budu zbunjeni. Formirati svoj identitet znači puno promišljati o sebi. Pa razmislite kad nekad dobijete neki grupni zadatak na nekom predmetu. Gdje se najčešće nađete? Želite li biti onaj koji će prezentirati vaša rješenja? Želite li biti onaj član koji kaže, znam, imam ideju, ovo će nam biti naslov, ovdje ćemo staviti ovo, istražit ćemo baš ovaj dio. Ili kažete, samo mene nemojte stavljati u prvi plan, ali evo, lijepo znam dizajnirati plakat ili urediti video itd. Dakle, promišljajte, isprobavajte se. Koristite trenutke u kojima ste u nekim novim situacijama izazovnim da razvijete možda neke svoje potencijale. Ajmo krenuti jednom vježbom. Ovo je cvijet koji ću vas zamoliti da ispunite prema ovim uputama. Dakle, u sredinu pod broj 1 upišete nekoliko prednosti s kojima ste rođeni. Zanimljivo je da upravo učenice zapnu tu, pa mi često pitaju profesorice, pa što bi to bilo? Pa razmislite malo, je li to možda da ste motorički spretni, je li je to možda da imate sluha, možda smisla za jezike, možda da ste komunikativni, kod svakoga je to nešto drugo. U drugo polje upišete nekoliko vještina koje ste stekli. Što su vještine? Vještine su ono što smo savladali vlastitim naporom, trudom, odvoziti bicikl, igrati tenis, govoriti strani jezik. U treće polje upišite vrijednosti i ciljeve kojima stremite, odnosno što vam je zaista važno. Nekom je to sportski uspjeh, nekom je to školski uspjeh, završiti školu, fakultet, nekome je to osnovati obitelj, znači različite stvari. U četvrto polje upišite svoje osobine ličnosti, to je već sad lakše, zatim hobije, interese, životni cilj. I u šesto polje upišite dva cilja koja ste se zadali u bliskoj budućnosti. Sada ću vas zamoliti da putem sljedeće poveznice pogledajte film o Tezejevom paradoksu. Odnosno, film nam kaže kako smo Tezejevom brodu mijenjali baš svaki dio. I kad smo promijenili sve dijelove tog broda, je li još uvijek to isti brod? Eto, taj problem je poznat kao Tezejev paradoks. Paradoks označava neko proturječje ili poteškoću koju nije jednostavno riješiti. A zapravo isti primjer možemo primijeniti na pitanje identiteta. Ako se mi mijenjamo kao osobe i doista nismo isti kao jednu, dvije ili pet godina i sigurno nećemo biti isti za 20 godina, jesmo li to još uvijek mi? Molim vas, odgovorite na pitanje jesam li ja isti bez obzira što se mijenja. Postoje različita obilježja ljudskog identiteta. Neka obilježja su slučajna,
Dakle, mogla su biti i drugačija. Da smo se možda rodili negdje drugdje, u neko drugo vrijeme, da možda su nam roditelji bili neki drugi ljudi, a neko obilježje je doista i nužno. Pa razmislite i razvrstajte ove pojmove dolje navedene u tablicu. Što je nužno da bismo pripadali ljudskom rodu, a što je ovdje od navedenog slučajno? S obzirom da je društvenost jedna od ključnih obilježja čovjeka, osobni identitet pojedinca nije moguće u cijelosti razumjeti bez razumijevanja položaja čovjeka u zajednici, u društvu i čovječanstvu u cjelini. Molim vas da putem ove poveznice pogledate kratki animirani film o identitetu i odgovorite na sljedeća pitanja. Osim naših osobina ličnosti, naših vještina ili ciljeva kojima težimo, značajan dio našeg identiteta čini i pripadnost nekom kolektivnom identitetu. Pa za daljnje promišljanje o temi kolektivnog identiteta, molim vas da putem sljedeće poveznice pogledate sljedeći video zapis. U video zapisu novinar Trevor Noah odgovara veleposlaniku Francuske na njegove kritike upućene novinaru nakon komentara da je na svjetskom nogometnom prvenstvu 2018. godine pobijedila Afrika. Molim vas da nakon pogledanog videa odgovorite na sljedeće pitanje. Činjenica da smo ljudi je jedinstvena i neotuđiva karakteristika ljudskog identiteta. Te nas poziva na vrijednost poštivanja svih ljudi, neovisno o slučajnim obilježjima identiteta, pa prisjetimo se koja to mogu biti slučajna obilježja. Međutim, sama ideja jedinstva ne bi smjela zasjeniti ideju raznolikosti, koja postoji zbog mnogobrojnih slučajnih obilježja našeg identiteta. Raznolikost jezika, društva i kulture je jedna od najvećih civilizacijskih vrijednosti čovječanstva i treba ju njegovati i štititi. Na sljedećoj poveznici vidjet ćemo jednu reklamu danske nacionalne televizijske kuće koja je malo drugačija možda od onih koje ste navikli gledati. Pa vas molim da putem ove poveznice pogledajte video i odgovorite na pitanje. Kada promišljate o vlastitom identitetu, odnosno o predodžbi koju imate o sebi, koliko na to ima utjecaja način na koji vas vide drugi? Koliko povratna informacija vaše okoline utječe na mišljenje o vama? Jednako tako, razmišljate li o to kako vi gledate druge ljude? Na temelju kojih kriterija sudite o njima? Prosuđujete li možda drugoga kao manje vrijednoga zato što je pripadnik neke druge nacije, druge vjere, spolne orijentacije, možda zbog manjeg stupnja obrazovanja, količine novca koje ima ili uspjeha u društvu? Promislite o vlastitim kriterijima kada pristupate drugim ljudima, a pritom se sjetite koja su to nužna obilježja ljudskog identiteta, a koja samo slučajno. Kao što smo vidjeli u reklami danske nacionalne televizije koja promiče neka opća zajednička ljudska iskustva, podsjeća nas zapravo da svi pripadamo zajedničkom kolektivnom identitetu, ne samo u ovom slučaju skupine ljudi koje vole Dansku, već bi se takva reklama mogla snimiti za svaku zemlju, kontinent ili svijet. Također, kad smo analizirali prosuđujemo li mi ljude prema nekom slučajnom obilježju, pa posljedično na određeni način i pristupamo ljudima koji su različiti, naglasili smo da je potrebno biti svjestan da su to tek slučajna obilježja, a da je jedino nužno obilježje da pripadamo kolektivnom identitetu čovječanstva. Međutim, ne treba zanemariti i činjenicu da smo različiti, ali nam to ne bi trebala biti zapreka razumijevanju i prihvaćanju drugoga i drugačijega. Ako pri tome sve ljude gledamo kao jednako vrijedne. Ovakvu
etiku razumijevanja promicao francuski filozof i sociolog Edgar Morin, koji kaže: ako smo spremni prihvatiti u drugome ono što je različito, možemo reći da na druge gledamo kao sebi jednako vrijedne. Molim vas da sada izradite umnu mapu koja će središnji pojam biti pojam identitet i pokušate uvrstiti što više informacija koje ste danas čuli. Ovu umnu mapu možete izraditi u jednoj od ovih digitalnih aplikacija koje su besplatne, ili ako vam je tako draže, možete ju jednostavno nacrtati u vašoj bilježnici. I za kraj, poslušajte i pogledajte video spot za pjesmu Human kao poticaj za promišljanje o navedenim pitanjima. Nadamo se da vam je ova lekcija možda olakšala odgovor na pitanja tko si zapravo ti, tko smo zapravo mi i na kraju tko je čovjek. Dragi učenici, nadam se da vam je ova video lekcija bila zanimljiva, korisna i do nekog sljedećeg puta. Doviđenja!